Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Prva stvar kad kažem uživanje u svakodnevnom životu, naglasak je na svakodnevnom. Ne kad nam sjedne plaća ili kad idemo na putovanje ili dobijemo odjeću, nego svaki dan. Normalno nam je ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak. Kad se voziš autom, pereš suđe, kosiš travu, trava opet naraste, opet ju kosiš, opereš suđe, posložiš ga, djeca ga uzmu, opet ga uprljaju, opet ih pereš, opet ih posložiš. Koliko vas zna o čemu pričam? Koliko vas se jednostavno umori od toga? Ponovo i ponovo i ponovo. Pa u ovome je stvar. Svejedno to morate uraditi. Dakle, u čemu je stvar? Ja pokušavam biti razumna jer vjerujem da je Biblija vrlo razumna. Kakvog smisla ima mrziti, raditi stvari koje ćeš i onako raditi svaki dan života? Mislite si, pa jednostavno se tako osjećam. Ali možeš promijeniti način razmišljanja, svoje riječi i svoj stav. I o tome ćemo danas govoriti. Kako razmišljamo, što govorimo, koji stav imamo, što je u nama. Imam dobar primjer i poznajem ljude koji ovo već primjenjuju u svom životu. Moja administratorica, ona i njen muž Mike, s nama putuju kad idemo van, imamo konferencije. I ona je pod mojim učenjima već 35 godina. I ona ima taj mentalitet. Što god kažeš, ja ću učiniti. Da su barem svi takvi. Ona se nakon svake propovjedi uhvati toga kako bi to primijenila u svom životu. Nemojte biti jedni od onih koji samo slušaju riječ i onda odu kući i ne čine ništa s tim. Ako to činite, protratili ste svoje vrijeme jer neće slušatelji imati dobar život koji Bog želi za njih, nego izvršitelji. Ako slušamo i ne vršimo, Biblija kaže da sami sebe zavaravamo rasuđivanjem koje se protivi istini. Možete se slagati da je ono što govorim ispravno, ali ako to ne prakticirate u svom životu, onda ste protratili svoje vrijeme ovdje, protratili ste ga. I to su stvari kod kojih moramo stvoriti naviku. Ali je ona rekla, u redu, jutros kad sam se probudila, razmišljala sam zašto ne uživam ujutro. I ona je razmišljala i rekla, ne volim se šminkati. Znate, postoje određene stvari koje prirodno je da ne uživamo u nekim stvarima. I ona je mislila, obratit ću pozornost na učenje u sinoć i učinit ću ovo zabavnim. I onda je mislila, ne mora svaki dan biti zabavan. Moram naučiti kako uživati u svakodnevnim stvarima. Ona je samo podesila svoj stav. Neću ovo činiti s lošim stavom, uživat ću u tome. I sve što trebate raditi je ponijeti uređaj za podešavanje stavova gdje god idete. Ja sam dobra u podešavanju stavova i ako ništa drugo, nosite svoj mobitel sa sobom i slušajte me, jer ću vam pomoći da imate bolji stav. Ja sam imala toliko loš stav kad me Bog pronašao. I predivno je moći kontrolirati svoj stav bez da on mene kontrolira. Vaš stav je nešto što pripada vama i ako odbijete imati loš stav, nitko vas ne može natjerati da ga imate. Zaboravila sam njegovo ime, ali on je jedan od onih koji su proveli mnogo godina u koncentracijskom logoru kojeg je Hitler izgradio i rekao je, ti zatvori mi mogu oduzeti sve osim mog stava i ja odbijam imati loš stav. Nije li to snažno? Znaš li da možeš odbiti i imati loš stav i to će ti potpuno promijeniti život? Sad, nešto što ja baš i ne volim je čekanje. Ne sviđa mi se baš to. Ja sam osoba za akciju i voljela bih imati isplaniran dan da mogu samo ići jednu po jednu stvar. Ne želim kasniti kad negdje idem, ali ne želim ni uraniti. Tako da to iziskuje savršenstvo koje ja nemam.
tako da sam ja naučila kako uživati čekajući. Čak mi se i sviđa igra koju igram s đavlom. Ja kažem, pobjedit ću te, nećeš me uznemiriti, ja ću sjediti ovdje i uživati u tome i imat ću dobar stav. Dakle, mi učimo kako uživati u normalnom svakodnevnom životu. Zamislite da možete proći kroz cijeli mjesec bez da se žalite oko nečega, bez da vam bude nešto teško učiniti, da nemate loše misli, loše riječi, loš stav oko ničega što radite. Što mislite? Koliko bi vam to unaprijedilo život? E pa, na vama je. Ha, ne mogu promijeniti to što razmišljam. Da, možeš. Možda neki od vas niste nikad naučili da možete, ali vas je zato Bog doveo ovdje danas. Mi mislimo da ne možemo promijeniti svoje osjećaje. Znate što? Ja ne mogu uvijek promijeniti svoje osjećaje, ali se ne moram ponašati u skladu s njima. To je ono što moramo naučiti. Mi imamo slobodnu volju. I mislim da o ovom ne slušamo dovoljno. Odlučila sam da moramo više o tome govoriti u crkvi. Bog nas je stvorio sa slobodnom voljom. Nismo roboti. On nas neće natjerati da radimo sve što bismo trebali raditi. Čak i kad ovisimo o Božoj pomoći, postoji naš dio. Mi moramo donijeti odluku. Pred vas stavljam život i smrt. Život, dakle, biraj da živiš ti i tvoje potomstvo. Jošua je rekao, što se tiče mene i mog doma, ja i moj dom služit ćemo Jahvi. Morate dati do znanja svojim osjećajima. Osjećaji možete se osjećati kako god želite, ali ja ću ovo činiti. Stvarno? Stvarno? Koliko vas se slaže s time da previše živimo po osjećajima? I znate, vaši su osjećaji promjenjivi. Imat ćeš neke osjećaje kad ih ne želiš i nećeš imati neke kad bi ih volio imati. Osjećaš se kao da se trebaš prijaviti za radnu akciju u crkvi i onda kad dođe taj dan, ne da ti se ustati i ići. Dakle, osjećaji nisu uvijek dobri ili loši. Mislim, možeš imati dobre, možeš imati loše, ali mi ne smijemo dopustiti da nas vode i upravljaju nama. Ima toliko dana, čak i kad ovo trebam raditi, da sam slušala osjećaj, rekla bih, ne idem. Imam u timu i druge ljude koji mogu propovijedati. Rekla bih, idi ti, danas se ne osjećam dobro. Ja to ne radim, ja se pojavim svaki put. Svaki put. Na televiziji sam svaki dan kad ju upalite. Ne morate se pitati hoću li biti tamo ili neću. I svi trebamo biti takvi. Danas ćemo govoriti o tome kako vaš um, vaša usta i vaš stav utječu na uživanje u vašem životu. Želim vam reći da možete povećati svoju radost. Način. Druga stvar koju želim da shvatimo je da je jedini način da to učinimo taj da naučimo sve raditi s Bogom i za Boga. Činimo sve što činimo kao služenje Bogu, čak i šminkanje. Bože, šminkam se za tebe kako bih ti bolje izgledala. Sve što ja radim, vjerujte mi, drago vam je što sam se našminkala danas i što sam uredila kosu. Stvarno vam je drago što sam na ovome danas dugo radila, jer ne bih bila lijepa da nisam. I ja osobno osjećam, i možete misliti što god hoćete, vjerujem da kao kršćani moramo sebe predstavljati na najbolji način gdje god idemo, jer pripadamo Bogu. Amen. Dakle, sve što činimo, možemo činiti za Boga i s njim. Sinoć sam rekla, čak i čišćenje tvoje kuće i košenje trave i pranje auta, kad se brinete oko takvih stvari, sve to možete raditi kao služenje Bogu. To je kao da kažete, Bože, cijenim to što si mi dao i brinit ću se za to. Znate li da posjedovanje nečeg podrazumijeva brigu tome? Rekla sam, posjedovanje nečeg podrazumijeva brigu o tome. Nemojte biti lijeni. Evo nekoliko stihova iz Kolosana koji nas dovode do naše teme. Kolosanima 3.17. I sve što god riječju ili djelom činite,
što god to bilo, sve činite u imenu gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Sve. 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 Ne idemo samo u crkvu za Boga, mi činimo sve za Boga, jer u protivnom ne bismo ni trebali pjevati pjesmu Isuse, ti si središte svega. Trebamo prestati pjevati pjesme ako nećemo izaći i primijeniti te stvari u svom životu. Amen. Kolosanima 3.23. Što god radite, zdušno činite. Iz srca, kao gospodinu, a ne ljudima. Morate priznati da sam u pravu. Sve što činimo, trebamo činiti za Boga. Ja sam u pravu jer Biblija to potvrđuje. I zadnja stvar je uživati u životu onom koji imate sada. Ne onom koji ćete možda jednom imati. Nemojte misliti, uživat ću kad, bit ću sretan kad, bit ću zadovoljan kad, bit ću sretan kad ovo završi, bit ću sretan kad ovo počne. Možda bi trebao biti sretan sada. Želite li uživati u ovom danu ili želite uništiti ovaj dan misleći o tome kako ćete jednom biti sretni? I ja sam ovo pronašla u propovjedniku. Zapravo, ja nisam ništa našla. Bog me tamo odveo. Odveo me tamo. Propovjednik 6.9. Bolje je očima vidjeti, bolje je očima vidjeti užitak koji je dostupan nego duhom lutati u željama. Ja volim taj stih. On govori da je puno bolje uživati onom što je ispred tebe nego što je ispred tebe sada, nego sjediti i samo žuditi za nekim željama koje želiš da ti se ispune u budućnosti i u tom čekanju ne uživati onom što imaš sada. Znate, kad vam dijete ima 2 godine, uživajte u toj njegovoj dobi. Nemojte sjediti i priželjkivati da ima 3. Biću sretna kad mi djeca krenu u školu. Biću sretna kad škola završi. Dosta mi je vožnje u školu svaki dan. Biću sretna kad ta djeca završe fakultet. Dosta mi je plaćanje tih računa. Biću sretna. Svaka od tih stvari zbog kojih ćeš jednom biti sretan, kasnije se uspostavi da si misliš da sam barem provodio više vremena s obitelji. Da sam barem više uživao u svom domu. Dakle, 3 stvari. Uživaj svaki dan. Uživaj u životu i sve što činiš, čini za Boga. Mi imamo 2 života. Imamo izvanjski život i unutarnji život. Imamo ovaj život koji ovdje živimo i mi činimo stvari, imamo okolnosti i onda i postoji osoba koju pokazujemo svima. Ali onda imamo još jedan život i to je naš unutarnji život, ono što se događa u nama. I znate, zastrašujuća je stvar to što se možete nekome nasmijati, a u sebi misliti, ne podnosim te. Samo se makni od mene jer te ne podnosim. Možete se smiješiti i to govoriti dok govorite slava Bogu. O, ja vas volim Božjom ljubavlju. I to znači biti licemjer i folirant. Naš pravi život je u nama. Naš pravi život je u nama i pravi mi smo u nama. Kraljevstvo je Božje u nama. Bog živi u nama jer je to prvo mjesto na kojem želi sve promijeniti i obnoviti. Pokušavati učiniti promjenu izvana je beskorisno. To je život po zakonu. To su sva ta pravila i propisi, te stvari koje bih trebao raditi, a neće me promijeniti. Ali Biblija kaže, ne prilagođavajte se ovom svijetu, naprotiv preobličavajte se čime? Obnovom svoga uma. Dakle, prva stvar koju vjernik treba činiti nakon što je primio Isusa, prva stvar je naučiti kako razmišljati onako kako Bog razmišlja. Roman
Rimljanima 12.2 kaže, preobražavajte se, a ne promijenite se. Niste shvatili, ili tako? Kad se promijenite, u trenutku postanete nešto drugo. Ali preobražavanje uzima vremena. To je postepen proces. Ja ne razmišljam savršeno, ali sigurno je bolje nego što je prije bilo. I reći ću vam još nešto što je Bog učinio za mene. Ja prepoznajem kad imam loše misli. Možda ih imam neko vrijeme, ali nedugo, i prepoznajem ih jer osjećam da nešto nije u redu. Znate, moramo naučiti obratiti pozornost na to. Teško je objasniti tako da ću to samo ovako učiniti. Nešto nije u redu. Ne osjećaš se mirno. Nekako si izgubio si radost. Ne znam zašto sam izgubio radost. Pa jedna od prvih stvari koje trebaš raditi kad izgubiš radost je provjera svojih misli. I još jedna stvar koju trebaš raditi je sjetiti se što si govorio. Postoji li netko ovdje tko ima problem s ustima? Mislim, usta su kao divlja životinja. Biblija u Jakovu kaže, nitko od ljudi ne može ukrotiti jezik. To možeš jedino uz puno svakodnevne pomoći Duha Svetog. Tako da se ne kajem što vam opet govorim u umu i ustima i stavu, jer je to nešto o čemu trebamo slušati barem 2 ili 3 puta mjesečno ako to želimo imati u svom životu. Mi imamo milijarde misli koje prolaze kroz naše glave i Biblija nas uči da trebamo odbaciti loše misli i zadržati dobre. To je naš stvarni život, a ne onaj oko nas. Nisu naše okolnosti one koje nas čine nesretnima, nego način na koji gledamo na okolnosti. Čak nisu ni ljudi u našem životu oni koji nas čine nesretnima. I znam da imate ljude u životu s kojima je teško. Nemojte misliti da se ja ne borim ni s jednim od tih problema, jer se borim i mogu vam reći, što više razmišljam o tome što nije u redu s ljudima u mom životu s kojima mi je teško, teže mi je voljeti ih i biti sretna s njima. Uzmite komad papira i svoju suprugu ili jednu od svoje djece, tko god je blizu vas, koji je postao trn u vašem tijelu, vaša punica, majka, otac, susjed, tko god. Nemojte samo sjediti i izgledati nevino kao da ih sve volite. Znam da ih ne volite. Uzmite papir i ovako, napišite što nije u redu s njima. I onda, pored toga, razmislite o onome što je dobro kod njih. Neće biti toliko teško. Znate, ja sam mogla naći loše strane kod Dave-a, a on je blizu savršenstva, svi to znamo. Ali znate što, ako razmislimo o stvarima koje, mislim, Dave pere suđe, on pere rublje. On mi pere odjeću nakon što ju nosim na neko putovanje ili tako nešto. No, u drugu ruku, on jako puno igra golf. On jako puno gleda nogomet. Jedna je žena došla do Dave-a na potpisivanju knjiga prošli tjedan i rekla je, došla je do mene i rekla, moj vas muž jako cijeni, zbog vas on sad smije ići na golf 3 puta tjedno. Ali ako se ja usredotočim samo na stvari koje mi se ne sviđaju, znate li da se ljudi nekad rastanu jer se usredotoče na stvari koje im se ne sviđaju? Dave i ja smo u braku 48 godina i jedini razlog zašto smo izdržali toliko dugo je to što smo naučili ne gledati na ono što nije po našem, jer bez obzira s kime u braku bili, bit će stvari u kojima ćete se razilaziti. Jeste li me čuli? Rekla sam, bez obzira s kime u braku bili, bit će stvari u kojima ćete se razilaziti.
Mislim, mi imamo problema sa svojom djecom. Znate, oni svi imaju različite osobnosti i mi si mislimo, odakle si ti došao? Od mene sigurno nisi. Ti si kao vanzemaljac. I mi ne razumijemo i znate, svaka generacija djece radi drugačije stvari. To nisu stvari koje ste vi radili kad ste bili mali. Znate što, možete zaboraviti to da će vaša djeca raditi stvari onako kako ste ih vi radili, jer neće. Vi niste radili sve onako kako su vam roditelji govorili. Amen. Sjećam se kad se moja slatka svekrva naljutila na Dave-a i mene jer smo kupili perilicu suđa. Ona nije imala perilicu suđa, mi ju nismo trebali. Možete oprati suđe, ne treba vam perilica. Nevjerojatno je kako se uzrujemo oko stvari samo zato što nismo naviknuli na njih. Ne trebamo gledati na stvari kao... Morate znati, prije nego što se na nekog naljutite zbog nečeg, da je to biblijski problem, a ne samo generacijski problem. Jer to nije nešto što bismo mi inače radili. I kad se ja sjetim stvari koje sam prošla sa svojom djecom, i svađa i prepirki, i znate kako to ide. Uđete u njihovu sobu. Ako misliš živjeti u mojoj kući, znali itko taj govor? U redu, vidim da ste shvatili. Ako misliš živjeti u mojoj kući, pospremit ćeš svoju sobu. I tako dalje, i tako dalje. Sad su sva moja djeca odrasla. Imam 11 unučića u svojoj obitelji. Moja su sva djeca dobra i volimo se. I ja si mislim, proveli smo previše vremena svađajući se oko stvari koje su beskorisne. I znate li što je uzrok toga? Da, ja ću vam reći što je uzrok. Jeste li spremni? Uzrok je ponosan ohol stav. Oni su bili krivi u mnogo stvari koje su činili, ali su odrastali. To ne znači da nisu trebali biti ispravljeni, ali nisam se morala 3 dana ljutiti zbog svega što su učinili. I znate odakle je mnogo toga došlo od mog ponosnog stava da sve mora biti učinjeno po mom ili nikako. I znam da nitko od vas to nema, ali ga možete dobiti. Uživajte u djeci. Hvala. Biblija kaže da i žena treba uživati u svom mužu. Znam što ste pomislili kad sam to rekla. Pa, da si ti udana za mog muža, ne bi ni ti mogla uživati. U redu. Izrek je 23.7. Čovjek postaje ono što misli u svom srcu. Jer on je onakav kako u sebi misli. Tu ćemo se zaustaviti. Onakav je kako u sebi misli. Pogledat ćemo još jedan stih, Rimljanima 14.14. Znam i uvjeren sam u Gospodinu. Ništa samo od sebe nije nečisto ili nesveto. Samo je onomu nečisto tko to smatra nečistim. Pavao je govorio o problemu što se tiče mesa žrtvovanog idolima. Očito postoje stvari koje ne bismo trebali činiti, ali on ovdje govori o nečemu što je bila velika stvar kršćanima u to vrijeme. Ne smiješ jesti meso žrtvovano idolima, jer pod zakonom to nisi smio. Ali su oni bili pod milošću i Pavao kaže, vidite, slobodni ste od svih obrednih zakona. Nismo oslobođeni moralnog zakona Božjeg, ali smo oslobođeni od obrednih zakona. I Pavao im kaže, dokle god znate da idol nije ništa, idol ne može naštetiti meso. Dakle, dopušteno vam je jesti meso za koje ne mislite da je nečisto, jer je onda za vas čisto. Što on zapravo govori? Ako ti misliš da je nešto loše i ako nije loše, to će utjecati na tvoj život kao da je loše. Tako da bolje to nemoj raditi ako misliš da je loše, jer ćeš se osjećati loše, imati grižnju savjesti i to će ti ukrasti radost i mir.
Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer. Želimo vam Božji blagoslov.